Američka vojska napala je ciljeve terorista takozvane Islamske države u Nigeriji nakon što su prošloga vikenda gađali i ciljeve ISIS-a u Siriji. Donald Trump rekao je da su cilj u Nigeriji bili teroristi koji u toj zemlji progone kršćane. Kampovi skupine povezane s Islamskom državom u sjeverozapadnoj nigerijskoj državi Sokoto pogođeni su s više projektila. Američka vojska izjavila je da je prema prvoj procjeni poginulo nekoliko ljudi. Američki predsjednik oglasio se na društvenoj mreži povezujući napade sa stradanjem tamošnjih kršćana. Prema mojem nalogu vrhovnog zapovjednika, SAD je pokrenuo snažan i smrtonosan napad na teroristički ološ ISIS-a u sjeverozapadnoj Nigeriji, koji cilja i okrutno ubija u prvom redu nevine kršćane, i to u broju kakav nije viđen niz godina, pa čak i stoljećima. Prethodno sam upozorio te teroriste, ako ne zaustave pokolj kršćana, slijedi pakao, i večeras se dogodio. Ministarstvo rata izvelo je brojne savršene napade, kako je samo SAD sposoban učiniti. Pod mojim vodstvom naša zemlja neće dopustiti da radikalni islamski terorizam napreduje. Neka Bog blagoslovi našu vojsku i sretan Božić svima, uključujući i mrtve teroriste kojih će biti još mnogo ako se nastavi s pokoljem kršćana. Informacija s mjesta napada gotovo da i nema. Snimka snimljena mobitelom navodno pokazuje dijelove projektila koje su skupljali stanovnici sela Džabo. Jedan stanovnik izjavio je za BBC kako u tom kraju nema sukoba muslimana i kršćana. Nigerijska vlada požurila se objasniti kako je i ona sudjelovala u združenoj operaciji. Mogu potvrditi zajedničku operaciju Nigerije i SAD-a usmjerenu na teroriste. Nema nikakve veze s određenom religijom. Što se nas tiče, usmjerena je na teroriste koji napadaju Nigerijce. Dakle, nema nikakve veze s jednom ili drugom religijom i nema nikakve veze s Božićem. Mogao bi biti bilo koji drugi dan. Znam da je to zajednička operacija. Telefonom sam razgovarao s državnim tajnikom Markom Rubiom i složili smo se da je ovaj zajednički napor usmjeren posebno na teroriste koji ubijaju Nigerijce, a ne na određenu religiju. Tako su akciju predstavili nigerijski mediji, a mnogi stanovnici i nisu iznenađeni napadom. Vijesti o dolasku Amerikanaca kruže već neko vrijeme, tako da ovo samo stvara pritisak na Nigeriju da se uključi. Mi se ne stignemo boriti jer idemo u Burkinu Faso i na druga mjesta, a naša kuća je u plamenu. To nema nikakvog smisla. Nigerijska vlada već nekoliko godina bori se protiv džihadističkih skupina poput Boko Harama i odmetnutih povezanih s Islamskom državom, ali uglavnom na sjeveroistoku zemlje, stotinama kilometara od mjesta sinoćnih napada. Inače, u Nigeriji kršćani čine većinu na jugu, dok je sjever dominantno muslimanski. Tamošnje vlasti tvrde da su žrtve islamista uglavnom muslimani.